sa našim kandidatom Antom Franićem ne bavi se samo problematikom unutar ovlasti grada Splita kao jedinice lokalne samouprave. Mi se bavimo jednako tako i svim problemima koje tište naše sugrađane, u ovom slučaju veliki broj naših sugrađana. A to je pitanje zaštićenih najmoprimaca. Ovdje imamo jednu grupu ljudi koja je u podređenom položaju u odnosu na ostale građane Republike Hrvatske, ne svojom krivnjom. Najmoprimci koji žive, ja govorim za grad Split, jer tu znam svakog pojedinca, negdje ih ima oko 350 obitelji, nemamo točan popis, ali to je negdje puta tri člana obitelji, sad da možemo izračunati koliko je to. Gdje se planira rješenje ovog problema, ponovo staviti na leđa i teret zaštićenih najmoprimaca i vlasnika stanova, država planira ponovo izbjeći svoju obvezu da riješi i da regulira ovo pravno pitanje. Samo još nisu odlučili, prema najavama, još nisu odlučili u kojoj mjeri, odnosno u kojem postotku će to ići na teret zaštićenih najmoprimaca i države. Zakonska obveza, moralna obveza države, ali grada Splita, je da riješi ovaj životni i gorući problem, zato što novac od prodaje društvenih stanova u kojima su postojala stanarska prava bio je namijenjen upravo za rješavanje ovog pitanja, za preseljenje stanarskih prava, ljudi koji su imali stanarska prava u privatnim stanovima, kao za isplatu naknade onim vlasnicima stanova kojima je oduzeta imovina. To pitanje nije riješeno do danas, to je kolegica Iva se desetljećima zajedno s ostalim kolegama iz Zagreba, iz Dubrovnika, iz Rijeke bori da riješi ovo pitanje.